Lijep pozdrav, dragi učenici. U današnjoj lekciji govorimo o pravilnom pisanju datuma, odnosno nadnevaka. Pogledajmo primjere. U Zagrebu, 16.6.2018. Ispred nadnevka 16.6.2018. nalazi se oznaka mjesta u prijedložnom izrazu. Ona se sastoji od prijedloga u i imenice Zagrebu. Pravilo kaže: ako se ispred nadnevka nađe oznaka mjesta u prijedložnom izrazu, zarez između oznake mjesta i nadnevka ne treba pisati. Upravo je pogreška u tome počinjena na desnoj strani. U Zagrebu zarez 16.6.2018. Zarez je stavljen na pogrešno mjesto, odnosno gdje prema pravopisnom pravilu ne bi trebao stajati. Drugi primjer. U Zagrebu 16. lipnja 2018. Ovdje smo naziv mjeseca napisali slovima. Ako ga pišemo slovima, mora biti u genitivu. U Zagrebu 16. dana mjeseca lipnja 2018. U čemu onda pogreška na desnoj strani? U Zagrebu 16. lipanj 2018. Crvenom bojom označili smo pogrešku. Imenica lipanj ovdje je u nominativu, a trebala bi biti u genitivu. Zašto ovo krivo? Ovdje bi značilo da 2018. godina ima više mjeseci koji se zovu lipanj i da je ovo 16. po redu. Stoga naziv mjeseca moramo pisati u genitivu, a ne u nominativu. Treći primjer. Na Braču, 16. lipnja 2018. Ponovno ispred nadnevka imamo oznaku mjesta u prijedložnom izrazu. Samo ovoga puta imamo prijedlog na. Isto pravilo vrijedi. Ako se ispred nadnevka nađe oznaka mjesta u prijedložnom izrazu, ne treba pisati zarez. Na desnoj strani učinjene su dvije pogreške. Na Braču zarez 16. lipanj 2018. Crvenom bojom označene su pogreške. Zarez je stavljen na pogrešnom mjestu. Ako se ispred nadnevka nalazi oznaka mjesta u prijedložnom izrazu, ne bismo trebali pisati zarez. Imenica lipanj napisana je u nominativu, a trebala bi biti napisana u genitivu. Zagreb, zarez, 16.6.2018. Sada ispred nadnevka imamo oznaku mjesta u nominativu. Pravopisno pravilo kaže: ako se ispred nadnevka nađe oznaka mjesta u nominativu, zarez je potrebno napisati iza te oznake mjesta u nominativu. U čemu onda pogreška na desnoj strani? Zagreb, zarez, 16.06.2018. Ovdje je pogreška u načinu pisanja jednoznamenkaste brojke. Ispred jednoznamenkaste brojke nije potrebno dodavati nulu. I posljednji primjer. Zagreb, zarez, 16. lipnja 2018. Ovdje smo poštovali pravilo da ispred nadnevka, ako se nalazi oznaka mjesta u nominativu, pišemo zarez. Poštovali smo pravilo da ime mjeseca bude u genitivu lipnja. U čemu onda pogreška na desnoj strani? Zagreb, 16. lipnja 2018. Vidimo da nam se crveni imenica Zagreb. Iza oznake mjesta u nominativu nismo napisali zarez. Pogledamo sada na sljedećem primjeru kako izgleda kada se nadnevak nađe u rečenici. Predavanje o zdravoj prehrani održat će se u knjižnici sljedećeg utorka, zarez, 19. lipnja. U ovoj rečenici saznajemo mjesto održavanja predavanja, u knjižnici. To je priložna oznaka mjesta. Saznajemo vrijeme održavanja predavanja, sljedećeg utorka, to je priložna oznaka vremena. Imamo još jednu priložnu oznaku vremena u ovoj rečenici, a to je 19. lipnja. Između dviju istih priložnih oznaka, u ovom slučaju priložne oznake vremena, pišemo zarez. Zašto nismo pisali zarez između priložne oznake mjesta u knjižnici i priložne oznake vremena sljedećeg utorka? Zato što su to dvije različite priložne oznake. Dakle, pravilo glasi: zarez između dviju različitih priložnih oznaka u rečenici nije potrebno pisati, ali ga pišemo između dviju istih priložnih oznaka. Imajući na umu ono što smo naučili u današnjoj lekciji, pokušajte samostalno riješiti sljedeći zadatak.